Hrvatska atletska reprezentacija vratila se sa svjetskog prvenstva za osobe sa intelektualnim teškoćama koje se održavalo od 10. do 16. ovog mjeseca u Češkom Pragu. Ne treba posebno naglašavati, dovoljno je reći Mikela Ristovski. Veseli nas iz natjecanja u natjecanje. Ovoga je puta hrvatsku reprezentaciju obogatila za još dva zlata na 100 metara i u troskoku. Jako sam zadovoljna. Pa i malo sam stila, i dugo sam i trenirala i pripremala se za ovo. I nije, mislim, nije stvarno ni lako isto trčati 100 ispod 13 sekundi. To sam u biti uvijek čekala, kaću, ono, i stalo mi bilo prije natjecanja u glavi, mora biti ispod 13, pa nek bude šta bude. Tako je bilo. Mikela je uspjela u svom naumu, uspjela je i naučiti konkurenciju što znači njezino ime na natjecanju. Pa šta, ovo malo natjecanje, one kad su me vidjele, mogu reći da im baš po faca bila, nije baš nešto drago bilo, ali dobro, ja sam odradila svoje i... Sve je dobro odradio i 17-godišnji Goran Jelić nastupom na 400 metara i osobnim rekordom u Pragu. Ono što treba naglasiti je da je bio najmlađi atletičar prvenstva, što je ujedno i poruka svim reprezentacijama da Hrvatska ide samo uzlaznom putanjom. Novi izbornik Tomislav Krstičević došao je u pravo vrijeme na pravo mjesto. Teško je biti nezadovoljan sa dvije zlatne medalje, sa osobnim rekordom, sa svjetskim rekordom, tako da stvarno sve pohvale. Jer od ovih sportaša očekuje se još puno dobrih rezultata, ali onih najsjajnijih odličja.